Dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Dobivam dosta vaših poruka sa željama da što više prikažem sitnih kolača. Jedan od njih ću danas praviti, to su školjkice. Ja već imam neka dva recepta pod imenom školjke, međutim ove su malo drugačije. Ove sam nazvala školjkice bisernice. Pogledajte u nastavku kako ja radim ove divne školjkice. Ja ću sad umjestiti prhko tijesto od kojih ću praviti školjkice. Najprije ću staviti 225 g brašna i od pola limuna korica, 50 g šećera, 100 g putra i 100 g krem sira, ovo je Philadelphia, i jedan žumanjak. I evo ga. Umjesila sam tijesto koje je srednje meko. Nisam napomenula da je ovo samo pola mjere, a vi naravno, ja vam odmah preporučujem da radite cijelu mjeru, znači ovaj recept uduplo. Ovo tijesto zamotajte u prozirnu foliju i ostavite jedno pola sata u frižideru. Dok se tijesto malo odmara, ja ću pripremiti nadjev. Moj nadjev će danas biti kokos. Ako niste ljubitelji kokosa, naravno orasi uvijek dolaze u obzir ili čak i mak. Ovdje imam 120 g kokosa i 80 g kondenziranog mlijeka. Ovaj kokos nije sladak, ali naravno ovo kondenzirano mlijeko jeste. I to ću sad samo smiješati da onako bude kao pasta gusto. Evo sad kad ste ovako izmiješali, to je to. Možete i malo još dodati, možda mlijeka da vam bude rijeđe, ali i ovako je sasvim dobro. I sad ću razvijati. Ja ću prepoloviti najprije smjesu. Što tanje možete razviti, to bolje. Evo ovako. Skroz tanko da je prozirno ispod. Ja ću uzeti ovu moju modlicu pa ću tako da vadim i pravim školjkice, znači ove veličine. Sad kad ste ovako dobili ove krugove, sad ću vratiti ovaj krug u sredinu ovoga moga kalupa i u sredinu ću staviti fio. I otprilike jednu malu kašiku stavit ću fila. Ovako. Naravno to ću skupiti. Ovaj višak kroz sredinu ću malo skloniti. Otvoriti. Evo, sad sam dobila ovako. I sad ovako kroz sredinu malo napravite kao udubljenje. I samo spojite ove dve strane. Evo ovako. I naravno stisnite malo, pričvrstite. Sad ću još samo popraviti okolo. Sad okolo samo još malo popravite da ne bi se slučajno otvorilo. I to je moja školjkica. Ništa komplicirano. Eto. A imat ćete predivan i veoma dekorativan kolačić. Ako slučajno nemate ovaj kalupčić, nikakav problem. Ja ću. Znači stavite nadjev i samo preklopite. Dobro stisnite ove rubove. Evo, ovako. I naravno na isti način smotajte.
može i ovako. Evo, ja sam stigla do samog kraja. Ovo je zadnji koji trebam razviti. Ja ću imati negdje oko 24-25 komada od pola mjere. Meni je malo ponestalo nadjeva, pa sam ja stavila malo lješnjaka i kondenziranog mlijeka. Pređite još jednom sa viljuškom. I sad, ako želite da su vam ovi rubovi jako ravni, uzmite drugi kalupčić, okrugli i fino to isjecite. Evo, i dobit ćete ovako lijepe linije. Evo, sad kad sam ovo sve završila, stavit ću peći na 180 stupnjeva Celzijusa oko 10 do 12 minuta. Moje školjkice bisernice su pečene. Sad ću ih samo posuti šećerom u prahu. Što one same po sebi nisu tako slatke, slobodno ih možete pošećeriti. Da bi stavila bisere sad u ove moje školjkice, ja ću najprije naneti sloj pekmeza u ove, kao ova udubljenja ovdje, gdje ću staviti biser. A ja ovdje imam ove bombončiće kao biseri što izgledaju, pa ću sad staviti po jedno ovako u sredinu, eto, da izgleda kao školjka bisernica. Ako imate i u boji ovih bombončića, isto fino izgleda. Kako vidite, to sad ovako izgleda. I evo, dragi moji, ovo su moje školjkice bisernice. Ovo je samo jedna od ideja kako možete napraviti sitne kolače, a da budu ujedno i dekorativni. Sigurna sam da će se ovi kolači isticati na vašoj tacni i da će privući pažnju mnogima. Ja ću vam sad prepoloviti jedan da vidite čisto kako izgleda i unutra. Pun je nadjeva, a nadjev možete birati po vašem izboru. To je sve, dragi moji, za ovo današnje naše druženje. Vidimo se uskoro sa nekom novom idejom. Sve vas srdačno pozdravljam i želim vam svako dobro.